Danas pripremam teleća prsa ispod sača sa povrćem. Za početak ćemo marinirati ovaj lijepi komad mlade teletine, a zatim prelazimo na povrće. Za marinadu ću koristiti vegetu, sol, i biber. I ulje. Zatim sve promiješam. Dok se teleća prsa mariniraju, pripremit ću povrće koje ću isto također marinirati i staviti pod sač. Kada sam pripremio svo povrće, isekao na željenu veličinu, vrijeme je da ga mariniram. Dodat ću prvo ulje. Dodat ću vegetu, sol. Ovaj put dodajem malo crvene paprike i biber. I sve promiješam. Kada sam sve fino izmiješao i fino rasporedio, ostavit ću jedan prazan prostor i vrijeme je da dodam teletinu. Prije nego poklopim, dodat ću dosta vode.
Prošlo je sat vremena kako sam stavio teleća prsa da se peku. 2 puta sam dodavao vodu, a gore sam samo jednom stavio žar. Pokušavam što manju temperaturu da postižem sa gornje strane, a što veću sa donje, kako ne bi izgorilo. A ovaj prazan prostor koji sam ostavio služi kako bi konstantno poljevali prsa. Ovim putem im nećemo dozvoliti da se osuši. Potrebno im je minimalno još 2 sata. Ovo je sirova kafa, a ispeći ću je na starinski način u ovom videu. A ispeći ću je u ovom šišu. Nakon 3,5 sata konačno stiglo vrijeme da konzumiramo.